I danas ćemo pisanim postupkom dijeliti troznamenkaste brojeve jednoznamenkastim, ali drugačije primjere. U današnjim zadacima znamenka stotice u dijeljeniku manja je od dijelitelja. Prije poslušaj matematičku priču. Cesta između dva grada duga je 126 km. Pao je snijeg i tri ralice ga čiste. Svaka treba očistiti jednaki dio. Koliko kilometara ceste mora očistiti svaka ralica? Naravno, ovu matematičku priču izračunat ćemo dijeljenjem. Najprije ćemo pisanim putem podijeliti ova dva broja u tablici mjesnih vrijednosti. Kao i obično u pisanom postupku dijeljenja, krećemo od znamenke najveće mjesne vrijednosti. U ovom slučaju to su stotice. No, sada trebamo podijeliti jednu stoticu brojem 3. Možemo li broj 1 podijeliti na 3? Ne možemo jer je manji. Vrijednost stotica dijeljenika manja je od vrijednosti dijelitelja. Zato ćemo tim stoticama pripisati desetice. Naime, jedna stotica isto je što i 10 desetica. Kada joj dodamo još ove dvije desetice, zajedno imamo 12 desetica. I sada zapravo dijelimo desetice. 12 desetica podijeljeno brojem 3 jednako je 4 desetice. Jer je 4 desetice puta 3 jednako 12. 12 desetica minus 12 desetica jednako je 0 desetica. Razlici desetica pripisujemo jedinice. U ovom slučaju ima ih 6. Dijelimo jedinice. 6 jedinica podijeljeno s 3 jednako je 2 jedinice. 2 jedinice puta 3 jednako je 6 jedinica. 6 jedinica minus 6 jedinica jednako je 0. Dakle, 126 podijeljeno 3 jednako je 42. Svaka ralica treba očistiti 42 metra ceste. Izračunajmo ponovno ovaj zadatak na kraći način, odnosno izvan tablice mjesne vrijednosti. Dakle, dijeljenje trebamo početi stoticama, međutim, broj stotica u ovom dijeljeniku manji je od dijelitelja. Zato govorimo i pišemo na sljedeći način. 12 podijeljeno sa 3 jednako je 4. 4 puta 3 jednako je 12. 12 minus 12 jednako je 0. Dopisujemo 6 jedinica. 6 podijeljeno sa 3 jednako je 2. 2 puta 3 jednako je 6. 6 minus 6 je 0. 126 podijeljeno s 3 jednako je 42. Ponovimo. Kada je vrijednost stotica dijeljenika manja od dijelitelja, stoticama dijeljenika pripisujemo desetice i nastavljamo dijeljenje deseticama. Svoje zadatke obavezno provjeri množenjem.